Često znamo čuti kako svi mi vjerujemo u jednoga Boga, samo imamo neke nebitne razlike u vjerovanju. No, je li to baš tako? Istina je da je jedan Bog, ali ne vjerujemo svi u tog jednog jedinoga Boga. Bog nam se objavio kao jedan, ali i kao trojstvo, Otac, Sin i Duh Sveti. Kad čitamo Bibliju, Stari Zavjet, povijest spasenja, vidimo da se Bog objavljuje u židovskom narodu, bira jedan narod, Izrael, u kojem će se jednom roditi spasitelj. Odabrani narod počinje od Abrahama 2000 godina prije nego se Isus rodio. Židovi koji su iščekivali obećanog spasitelja, navještenog po prorocima Starog Zavjeta, i koji su ga prepoznali u Isusu, postali su kršćani. Koji ga nisu prihvatili i dalje čekaju da dođe spasitelj. Mi kršćani prihvaćamo i Novi Zavjet i vjeru u Božjeg Sina, a također i Duha Svetoga, kojega nam je ostavio nakon svog povratka Ocu. Zanimljivo, Bog se Židovima objavio riječima ja jesam, a to isto ime Isus koristi i za sebe kada kaže prije nego je Abraham bio ja jesam. U Starom Zavjetu ime Jahve zamjenjuje se i riječju Gospodin, a to je također riječ koja se koristila i za Isusa. On se poistovjećivao sa Bogom Ocem. Muslimani, na primjer, vjeruju da je Bog jedan, stvoritelj neba i zemlje, ali ni oni ne priznaju Isusa Bogom i ne vjeruju u presveto trojstvo. Što mi kršćani vjerujemo o Bogu, crkva je definirala u simbolima vjere, to jest sažecima vjere koje zovemo vjerovanje. Poslušajmo prvi dio iz katekizma koji govori o vjeri u Boga. Kompendij katekizma Katoličke crkve. U Boga Oca. Simboli vjere. 33. Što su simboli vjere? To su oblikovani obrazci vjere koji se još nazivaju vjeroispovijesti ili vjerovanje, a kojima je crkva od svojih početaka sažeto izražavala i predavala svoju vjeru obrascima koji su bili mjerodavni za sve vjernike. 34. Koji su najstariji simboli vjere? To su ponajprije krsni simboli, budući da se krštenje podjeljuje u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Matej 28.19. Vjerske istine na krštenju ispovjeđene raščlanjene su na temelju njihova odnosa prema trima osobama presvetoga trojstva. 35. Koji su najvažniji simboli vjere? To su apostolsko vjerovanje, koje je zapravo drevni krsni simbol Rimske crkve, i nicejsko-carigradsko vjerovanje, plod prvih dvaju općih sabora, to jest nicejskoga 325. godine i carigradskoga 381. godine, koje je i danas zajedničko svim velikim crkvama istoka i zapada. Vjerujem u Boga Oca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje. 36. Zašto ispovijest vjere započinje sa vjerujem u Boga? Jer je izjava vjerujem u Boga najvažnija, ona je izvor svih ostalih istina o čovjeku i svijetu, o čitavu životu svakoga tko vjeruje u njega. 37. Zašto ispovjedamo jednoga Boga? Jer se on židovskom narodu objavio kao jedini, rekavši čuj Izraele, Gospodin je jedan, ponovljeni zakon 6.4 i nema drugoga. Izaija 45.22. Sam Isus to potvrđuje. Bog je jedini Gospodin. Marko 12.29. Ispovijedati da su Isus i Duh Sveti također Bog i Gospodin ne unosi nikakvu diobu u jedinome Bogu. 38. Pod kojim se imenom Bog objavljuje? Mojsiju se Bog objavljuje kao Bog živi, Bog Abrahamov, Bog Izakov i Bog Jakovljev. Izlazak 3.6. Tom istom Mojsiju objavio je i svoje tajanstveno ime, ja sam koji jesam, JHVH. Neizrecivo Božje ime još se u Starom Zavjetu zamjenjivalo riječju Gospodin.
Tako se u Novom Zavjetu Isusa kao pravoga Boga naziva Gospodinom. 39. Zar samo Bog jest? Dok su sva stvorenja, sve što jesu i što imaju, to primila od Boga, jedino je Bog u sebi punina bitka i svakoga savršenstva. On, onaj koji jest, bez početka je i bez kraja. Isus otkriva da i on nosi božansko ime, ja jesam. Ivan 8.28. 40. Zašto je važna objava Božjeg imena? U objavi svoga imena Bog daje spoznati bogatstvo sadržano u svom neizrecivo tajstvu. On jedini jest oduvijek i zauvijek. On nadilazi svijet i povijest. On je stvoritelj neba i zemlje. On je vjeran Bog. Uvijek blizak svom narodu da ga spasi. On je nadasve svet, bogat milosrđem. Efežanima 2.4. Uvijek spreman na praštanje. On je duhovno, nadnaravno, svemoguće, vječno, osobno i savršeno biće. On je istina i ljubav. Bog je neizmjerno savršeno biće koje je presveto trojstvo, kaže sveti Toribio iz Mogroveja. 41. U kojemu je smislu Bog istina? Bog je sama istina i kao takav ne može prevariti ni prevaren biti. On je svjetlost i tame u njemu nema nikakve. 1. Ivanova 1.5. Vječni Božji sin, utjelovljena mudrost, poslan je na svijet da posvjedoči za istinu. Ivan 18.37. 42. Kako Bog objavljuje da je ljubav? Bog se objavljuje Izraelu kao onaj čija je ljubav jača od ljubavi oca i majke prema vlastitoj djeci ili ljubavi među supružnicima. U sebi Bog je ljubav. 1. Ivanova 4.8.16, koja se potpuno i nezasluženo dariva i koja je tako ljubila svijet da je dala svoga sina jedinorođenca da se svijet po njemu spasi. Ivan 3.16. Slanjem svoga sina i duha svetoga, Bog objavljuje da je i sam vječna neizmjerna ljubav. 43. Što znači vjerovati u jedinoga Boga? Vjerovati u jedinoga Boga znači spoznati mu veličinu i uzvišenost, živjeti u zahvaljivanju, uzdati se u njega u svakoj prilici, pa i u nesreći, upoznati jedinstvo i pravo dostojanstvo svih ljudi stvorenih na njegovu sliku, znači pravilno se služiti onim što je stvorio.